zadnji događaj u srcu Hrvatske, u gradu Zagrebu i ono što mi je najdraže, hrvatski premijer na hrvatskom doručku, promociju hrvatskih proizvoda i mogu samo reći svim našim poljoprivrednicima, svim našim građanima, činit ćemo i dalje sve što možemo da hrvatski proizvod, hrvatski poljoprivredni proizvod bude dominantan u hrvatskim trgovinama, ali i na stolovima naših hrvatskih građana. Čestitam ministru poljoprivrede, kolegi Tolušiću, čestitam Hrvatskoj poljoprivrednoj agenciji na ovoj sjajnoj inicijativi doručak s hrvatskih farmi. Event je prekrasan, hvala Bogu lijepo nam je vrijeme, odaziv je odličan i svaka čast na organizaciji. Puno događaja, puno hrvatskih proizvoda, puno ljubavi prema hrvatskom selu, prema hrvatskoj kvaliteti. Mislim da ovakve inicijative emancipiraju među svima nama koliko ima kvalitete u hrvatskim poljoprivrednim proizvodima, prehrambenim proizvodima, iz koliko truda i pozornosti naši ljudi daju doprinos razvoju hrvatskog sela i hrvatskoj poljoprivredi. Evo, ovo sjajno jutro u Zagrebu je jedan dokaz u tom smjeru i mislim da ovo treba postati jedna tradicionalna manifestacija. Naravno da je hvale vrijedna akcija i za svaku pohvalu, čija ideja je od ministarstva koja je potekla i mislim da sve skupa pokazuje sami sudionici sajma, veliki odaziv. U samom eventu imam sve pohvale i mislim da je to odlična stvar za promociju naših proizvoda i ovoga treba biti čim više. Onaj koji je pokrenuo i treba mu stvarno odati priznanje, jer ovo je put Hrvatske. Hrvatska nema ni čeličnu industriju, Hrvatska nema, ali ima izvrsne potencijale na prostoru, svojih prostoru napraviti jedno pravo jelo, odnosno da budemo potom u svijetu prepoznatljivi. Mislim da ovo je početak jednog pravog akcije i svi oni koji su ovo napravili mislim da zaslužuju priznanje i treba tim ljudima stvarno odati priznanje i staviti na pravo mjesto u našoj politici. Jer ako neko radi za seljaka, mi znamo da smo mi imamo veliki dio naš ruralni. Znači taj ruralni dio treba oživiti, da naši gosti koji dođu ne samo da postaju Zagreb, Split i gradove, nego da uđe i unutrašnjost, da osjeti dušu tog našeg hrvatskog naroda.